Forum mladih udruge Hrvata Bosne i Hercegovine Prsten ove je godine po 11. put organizirao tradicionalnu humanitarnu božićnu akciju Mladi mladima, namijenjenu djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi u Bosni i Hercegovini. Ovaj event, događaj, je organiziran s ciljem pomaganja mladima u Bosni i Hercegovini. Trenutna naša ciljana skupina jesu djeca bez adekvatne roditeljske skrbi, a ovaj događaj je prvenstveno namijenjen domu za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi u majčinom selu iz Međugorja. Akciju za dječje osmijehe i radost podržali su pjevač Petar Grašo te mladi talenti Zagrebačke i Slovenske filharmonije, Max Bruch trio i Luka Brnić. Ove godine sam bio u Africi, vidio sam što znači neimaština i to me stvarno ganulo i mislim da svako zasluži imati jednako od malena. Petar Grašo odlučio je sudjelovati u ovoj humanitarnoj akciji ponajviše zbog toga jer su razlog bila djeca. Pa ja mislim da bi se svaki čovjek trebao onoliko koliko može, bez obzira čim se bavi, u kojoj je domeni, da bi se trebao odazvati pomoći ljudi koji su potrebiti. Ja sam odrastao u familiji u jednoj kući koja nije imala puno kvadrata, ali je to bilo radosti i veselja bezgranično. Zbog čega? Zbog toga što su tu bili roditelji. Imao sam topli roditeljski dom, imao sam veselu familiju i što god da smo imali, meni je bilo dovoljno. Bilo je djece koje su imali puno više, djece koje su imali puno manje, ali su imali roditelje i nitko se od nas nikad nije žalio. Tako da nekako sam na djecu najslabiji. Sva sredstva prikupljena od kupovine ulaznica i donacija bit će iskorištena za pružanje nezaboravnog iskustva božićne čarolije Zagrebačkog adventa za djecu iz doma Majčino selo Međugorje. Tada će članovi foruma s djecom Majčinoga sela provesti 3 dana i pružiti im mali dio onoga što druga djeca imaju svaki dan. Budi dobra, lijepo sam.